morate otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom danas se u Petrinji na poziv gradonačelnika grada Petrinje provodi nacionalni program Pokreni srce, spasi život. To je javnozdravstvena akcija gdje se svima onima koji nisu medicinske struke omogućava da nauče temeljne postupke održavanja života kako bi mogli spasiti nečiji život. Svi ovi ljudi koji će danas dobiti edukativni pristup i znati šta napraviti u tim hitnim stvarima i pomoći gdje odlučuju na kraju i same sekunde. Evo, to je jedna nadgradnja, ja bih rekao, zdravstvenog standarda i to je jedan put kako biti zdravi grad. Evo, grad Petrinja želi upravo u tom dijelu pokušati dati jedan veliki doprinos, ali i po meni senzibilitet svega onoga što i zaslužujemo. Mi možemo reći u ovom trenutku da smo zadovoljni sa hitnom i da hitna odrađuje svoj dio posla. Međutim, kada se čovjek nađe u tom nemilom trenutku, onda se osjeća jedan strah i pristup prema čovjeku kojem treba pomoći. Srce staje i onda se pitamo što dalje. Evo, u ovom dijelu se vidi jednostavno da ćemo imati edukaciju, ali evo, ovi aparatići koji imaju jednu svoju, ja bih rekao, posebnu vrijednost i posebnu cijenu i mi moramo u gradu samo znati koliko ih trebamo i koje pozicije bi bile bitne da ih postavimo. Evo. Otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom